Treći ćemo tri pričati kako je košarka nekad bila, kako je sad opisao korak. I četvrtu onda pričaš o životu. Svaki put isto mi to. A stari čovjek grozne drugu četvrtu za prođe priča o drugu stvara. Šest, sad na drugi, a? Šest, do kraja šest. Manje, manje od pet, daj se idem za sve. Minuti, ma.
Imaš sad manje od 30. Neće da se baci.